središnji izborni povjerenstvo Bosne i Hercegovine najavio da će 4. i 5. raspisati izbore za 10. mjesec ove godine. Dakle, vrlo važno je napomenuti da su to neustavni izbori, neustavni zato što je 2016. tradicija u Bosni i Hercegovini dobro odredbe izbornog zakona. Oko izbora je za stanovnika Udom naroda naložio parlamentarnoj skupštini da u roku 6 mjeseci napravi izmjene, što nikad nije učinjeno. Vrlo važno je napomenuti da će odluku o popuni Doma naroda donositi ovako u središnjem povjerenstvu koje je jeste imenovano voljom većine. Dakle, veliki izgledi su da Hrvati, Hrvatski narod Bosne i Hercegovine u cijelosti dobiju glasa u federaciji. Koji su izabrani u 11. izbornoj jedinici, oni su izabrani voljom hrvatskih birača, hrvatskih državljana koji žive izvan Republike Hrvatske i apsolutno imaju legitimitet predstavljati te birače i sudjelovati u radu Hrvatskog sabora kao što to i čini. Prema tome, nedopustivo je dovesti u pitanje njihov rad ili njihov legitimitet kao zastupnici u Hrvatskom saboru. Što se tiče ove situacije u Bosni i Hercegovini, ponoviti ono što smo više puta rekli, što je i premijer Plenković rekao ovdje u Saboru kad smo imali raspravu o toj temi i na sjednici vlade, da je jako loše da se raspišu izbori, a da nije došlo do dogovora o promjeni izbornog zakona. Do toga nije došlo zbog toga što lideri političkih stranaka bošnjačkog naroda očito nisu htjeli da dođe do tog dogovora. Dakle, jasno je gdje je bila obstrukcija za taj dogovor.